U ranim jutarnjim satima došlo je do totalnog kolapsa između Mione Jovanović i Nenad Aleksića Ša. Naime, Ša je doživao nervni slom kada mu je Mijona rekla da neće da provodi vrijeme sa njim. Te je on počeo da urla na nju. Ša je pretio da će pobeći sa imanje i da želi da ide kući, ali Mijonu to nije tangiralo. Ono što je sve šokiralo jeste što je Aleksić priznao prvi put da mu Jovanovićeva od početka rijelitje vrši torturu nad mozgom, te da više ne može da izdrži njene prohteve i ponašanja. Ko je tebi rekao? jel ti neko vjerovao bila si lažov i manipulator. To su ti svi rekli. Urlao je Ša na nju. Međutim, Mionu nije mnogo doticalo to što Ša drami, pa je nastavila da se ponaša u njenom stilu, što je njega još više iznerviralo. Ti se sa mnom svađaš, uzvratila je Miona. Svi, ako hoćeš da budeš ista još gora, onda ovo radi. Ako nećeš, onda pokupimo se i idemo kući. Ti praviš scenu. Osam dana mi vršiš prisiju. Maca sam prema tebi. Odbrusio je Ša. Rekla sam samo da mi se ne bleji ovdje, ništa drugo. I on je napravio dramu. Prestani da radiš ovo, rekla je mi ona. Sad ću da idem kući. Dobit će ono što je tražila. Zna i sama da hoću da zaradim pare. Zna moju porodicu. Lepo je, zamolim da dođe i ona neće. Odbrusio je Aleksić. Ostaje nam da vidimo kako će se ova saga završiti, jer čak ni ostali takmičari nisu uspeli da ih smire.